lock, not afraid to lock me up. Funny pills for just myself, I think I don't need help. Watch out! Veliki pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako promijeniti ime na Facebook stranici. Sad, uđete u neku svoju stranicu, a mora imati bar od 1 like do 200 lajkova. Preko 200 lajkova ne možete promijeniti. Ova moja ima 12. Lijepo podešavanje. Pisat će vam ovdje informacije stranice. Tu, tu, naziv. Evo, nisam više našao promijeniti. Nešto i sad idete sačuvaj. Rad. Neki počet strana. Rad sam ime. Sada ja sam radim na vice i slike. A vidite, evo na primjer, neko iznad ovih 200 lajkova, da se ne može. Evo ova ima 1052 lajka. Naziv Electronic Fighting, vidite, ne možete izmijeniti zato što nema 200 lajkova, znači ovo ima 1000. I to je tu što se tiče ovog tutoriala, vidimo se poslije. Pozdrav!